Često pričam svojoj ženi jednu istu priču, nemoj ženo vjerovati što novine pišu. Manje gledaj televizor, manje slušaj vijesti, da bi čovjek sve vjerovo da se one svijesti. Manje gledaj televizor, manje slušaj vijesti, da bi čovjek sve vjerovo da se one svijesti. Kažu biće još ratova, biće se do tresa, neki rade nekog ljeta, biće propast svijeta, neki rade nekog ljeta, biće propast svijeta. Svako selo danas ima svoju Kleopatru, proričući zarađuje, narod izluđuje. Sve što kažu ti vjeruješ da će tako biti, pa se plašiš ženo moja, to će te ubiti. Sve što kažu ti vjeruješ da će tako biti, pa se plašiš ženo moja, to će te ubiti. Kažu biće još ratova, biće zemljotresa, neki rade neko ljeta, biće propast svijeta, neki rade neko ljeta, biće propast svijeta. Kad je bilo povraćenje, vječno ću pamtiti, kaže žena Bjelodana neće više biti, da će doći do poplava velikih vjetrova, da je došlo do nesloga između bogova, da će doći do poplava velikih vjetrova, da je došlo do nesloge između bogova. Kažu biće još ratova, biće zemljotresa, neki rade nekog ljeta, biće propast svijeta, neki rade nekog ljeta, biće propast svijeta.